dragi bogoslovi. Drago mi je što se možemo ovdje susresti. Rekao sam na biskupu da ću doći da vas pozdravim. Evo, Blažena Lojzija Stepinac je znak povezanosti hrvatskog naroda. On je svetac, možemo reći, koji nas sve povezuje i ujedinjuje i zbog toga dolazak na njegov rod je zapravo učešćenje one vjernosti koju on svjedočio. To je potrebno osobito nama svećenicima i našim bogoslovima. Svima dobrodošli i dobar tek i neka Bog blagoslovi nas i u naše zajedništvo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.